Ćao ekipa, evo nas nakon duže vremena u novom videu na glavnom kanalu gdje ću sa vama ujedno podijeliti jednu novu biznis ideju koja i vama može pomoći da počnete recimo da zarađujete sa njom ili nešto što vam može pomoći da zaradite dodatni novac, ujedno novac sa kriptovalutama ili nešto što vam može donijeti recimo i čak pasivnu zaradu ili čak recimo jedan vid online posla ukoliko se pronađete u ovome. A recimo sve to možete raditi sa nekim minimum ulaganja za početak, pa ako vam se cijeli ovaj, možemo reći, poslovni koncept svidi, kasnije ga možete naravno nadograditi sa više novca, recimo sa većim novčanim ulaganjima. Odmah ću naglasiti, ovaj poslovni model ili koncept je jako rizičan jer ovdje mnogi zapravo i gube novac zbog pohlepe, željom za brzom zaradom jer misle da je ovo baš toliko lako da možete odmah zaraditi. Koncept je bukvalno jako jednostavan, ali zbog, kažem, ljudske pohlepe mnogi ovdje gube novac, pa biste trebali opreznu startu i naravno naći nekog mentora koji će vas korak po korak voditi ovome, da isključite tu emotivnu stranu, a više se usmjerite na ovu recimo stranu gdje ćete pametno raditi, pametno učiti i naravno pametno investirati svoj kapital. Naravno sad ću vam pokazati sve preko računara o čemu se radi i kako cijeli ovaj poslovni koncept funkcioniše i kako i vi da budete u mogućnosti da pravite ovakve dnevne zarade. Ako bude želio cijeli ovaj poslovni koncept da prati na drugom kanalu kojeg vodim aktivno, znači drugi kripto kanal, možete se pretplatiti na ovaj moj kanal, znači i redovno imamo klipove baš o ovome i općenito o svim idejama u vezi kriptovaluta. Ukratko, riječ je o trgovanju sa kriptovalutama kroz margin ili leverage. Šta to znači? Vjerovatno znate šta je trgovanje, znači gdje neka valuta, gdje mi recimo možemo trgujemo sa nekom valutom tipa Bitcoin i sad mi možemo da je kupimo jer vjerujemo da će je cijena rasti, ali sa ovim poslovnim konceptom ujedno možemo da pretpostavimo da će cijena da pada i da uzmemo profit na padu cijene, odnosno znači možemo uzeti profit i kad cijena raste i kad cijena pada, a sve koristeći ovaj futures trgovanje, znači napredno trgovanje, gdje ujedno možemo koristiti moć poluge koja nam omogućuje i da sa minimum ulaganja tipa 2, 3, 5 ili 10 dolara možemo mnogo brže da napravimo isto toliko, recimo 5, 10, 20 dolara, ovisno šta smo odabrali. Naravno, mnogo ćete lakše shvatiti ovo sad kad vam pokažem na računaru, pa idemo da vidimo kako ovo funkcionira. Ok, kao što smo rekli, ukoliko ste pratili pozorno prethodni dio, znači riječ je o trgovanju sa kriptovalutama ili bolje poznato kao futures trgovanje. E sad, mnogi ne znate te pojmove, znači za neupućene, to je trgovanje sa kriptovalutama, nalik klasičnom trgovanju, znači gdje pretpostavljamo da li će neka valuta, da li će rasti ili padati, ali ovdje gdje možemo znači uzeti profit ili na rastu ili na padu cijene valute, ovisno da li smo odabrali da li će valuta rasti ili padati. Pa ćemo objasniti praktično kako to funkcioniše. Prije toga, evo neki izdvojeni rezultati koje sam napravio do sada. Ovo je recimo profit sa ovom valutom 218% gdje smo rekli da će valuta da raste. A ovdje imamo trade gdje je znači sa 130 dolara uloga napravljeno 77 dolara profita do tog momentuma. Ovdje recimo je napravljeno 41 dolar profita sa ulogom, mislim da je bio neki ulog od 100 dolara. A ovdje recimo imate 49,23, odnosno nekih 50 dolara napravljeno isto u jednom tradu, odnosno u neka recimo 2-3 sata, znači možete vidjeti. To je recimo dnevni profit od čak 100 dolara. I evo možete vidjeti još jedan trade recimo gdje je na ulog od 117 dolara bilo napravljeno 44 dolara profita. E sad, kad ste vidjeli znači neke od rezultata, sigurno se pitate ok, kako to funkcioniše, kako i vi da krenete. Prije svega, prvi korak da biste i vi
Već smo rekli, znači radi se o trgovanju sa kriptovalutama gdje možemo zaraditi na rastu ili padu neke kriptovalute, a prvi korak ujedno da biste i vi mogli uopšte sa ovim raditi, naravno morate imati račun na nekoj od kriptomjenjačica. Ja iskreno preporučujem Pionex kao broj jedan započnik jer je jednostavno najlakša za korištenje, pogotovo na mobitelu, i znači jako je jednostavno sve ono dizajnirano da možete bukvalno svaki sekund ući na aplikaciju i vidjeti šta se tu dešava. Jednom kad napravite račun, naravno podrazumijeva se da se i verifikujete, znači odradite sve neophodne korake. Drugi korak da biste mogli uopšte trgovati, znači morate staviti nešto novca na svoj wallet, to jest novčanik ili na balans. Ja ovdje imam trenutno $203, znači da biste mogli dodati prosto idete na depozit i imate polje recimo u Tetheru ili Bitcoinu ili nekoj drugoj kriptovaluti, dodate novac, ili ako hoćete, ako nemate već kriptovalute, znači možete kupiti preko kartice ili preko bankovnog računa kriptovalute. Odaberete recimo preko kartice, odaberete koliko ćete kupiti i imate spreman novac nakon što kupite. Nakon što ste kupili, pretpostavimo da ste kupili svoje kriptovalute, ok, znači imate nalog na mjenjačici, imate novac, preostaje nam glavni dio da se fokusiramo na ovo naše trgovanje poznato kao futures trgovanje, gdje i sa malo uloga možemo početi praviti neki novac. Kako se to radi? Znači prvo ćemo uvijek recimo imate primarni dio i futures dio. Vi novac sa primarnog morate transferovati na futures, znači onoliko novca koliko želite staviti na futures, i ujedno onda možete trgovati. Odaberemo nakon toga futures i idemo futures trading, odnosno trgovanje sa polugom. I sad smo došli do glavnog dijela. Naravno neću vam sad objašnjavati kako se prati chart, kako se trguje, jer to sve možete naučiti u vezi trgovanja, a mogu vas i ja naučiti u sklopu naše premium grupe gdje dijelim i signale i analize kako se trguje, kako da uđete u trade, ali pretpostavimo da ste naučili osnove i znate i sami trgovati, i mi sad pratimo neku valutu za koju recimo pretpostavljamo da će joj cijena rasti, ovo je recimo ZKIF. Kako sad da mi stavimo da će cijena rasti i da zaradimo na tome? Naravno pod uslovom da cijena baš nastavi rasti. Sa desne strane vidimo dio long i short i gore imamo cross 5x itd. itd. Znači jako jednostavno, opcija buy ili long je gdje pretpostavljamo da će cijena valute da raste, a sa druge strane sell ili short gdje pretpostavljamo da će cijena padati. Znači kao jedan vid klađenja možemo reći, mada ovo naravno nema veze sa klađenjem, ne biste me pogrešno shvatili. I znači ako pretpostavljamo da će cijena valute rasti, aktivirali bi long odnosno buy opciju da će cijena rasti. A u količinu stavljamo količinu novca koje bi stavili u taj trade. I sad ono što je bitno, zašto sam rekao sa malo ulaganja, pa zato što vi već evo već sa 2, 3, 5 možete, evo recimo stavit ćemo neki skroz minimalni kost 2,20, sa $2 možete ući znači u trade gdje pretpostavljamo da će cijene neke valute da raste. Ali zašto ovaj vid trgovanja toliko izazovan i zašto traderi prave velike profite? Pa baš zato što koriste moć poluge. Šta je poluga? Gdje piše vam leverage. Znači, najkraće rečeno, ukoliko imate neki minimalni početni ulog tipa u ovom slučaju $2, ali želimo da to bude veći ulog, koristimo onda moć poluge, znači gdje svoj ulog množimo sa polugom recimo puta 10, i faktički naš ulog od $2 sa polugom 10 je kao da trgujemo sa $20. Ili ako bi stavili $10 ulog puta poluga 10, to je kao da trgujemo sa $100 i samim tim prividno trgujemo sa većim kapitalom, i potencijalno ako ta valuta poraste kao što mi predviđamo, samim tim nam i profit može biti već. I ja ću u ovom slučaju, znači kako da kupim konačno, samo stavim po market orderu, znači po trenutnoj cijeni, još jednom stavit ćemo, evo ga,
stavit ćemo neka 3 dolara, hajde, to je 30 dolara ukupno, kupimo, idemo na buy long i samim tim smo ušli u trade i vidite ovdje vrijednost novca je ukupno 32 dolara, znači kao da trgujemo sa 30 dolara, iako smo uložili samo 3 dolara u taj trade. Eto zašto ovaj vid trgovanja jako privlačan traderima, jer faktički možete trgovati sa prividno većim novcem. E sad se pitate, ok, ali kako ovih 30, a mi stavljamo svojih 3? Pa jer ovaj vid trgovanja je u suradnji sa mjenjačicom, gdje mi faktički od mjenjačice posuđujemo ovaj novac u sklopu leverage-a, ali samim tim što ga posuđujemo, isto tako potencijalno dovodimo i rizik od gubitka ovog trejda. Ako ovaj trade padne na neku cijenu, recimo mi pretpostavljamo da će rasti, a trade sad padne na neku cijenu dole gdje piše liquidation price i u tom slučaju bi izgubili taj svoj startni ulog. Naravno, više ovome i kako da vas ne likvidiraju možete naučiti na mom kripto kanalu, gdje sam objasnio sve o tome. Ovdje samo ukratko objašnjavam cijeli postupak i koncept kako se ovo radi. Jednom kad smo zadovoljni sa profitom, vidite da je već napravljeno na ovih 3 dolara 25 centi, što je ništa, ali evo recimo da želimo zatvoriti, da je ovdje neki veći profit, kliknemo na close, samim tim smo zatvorili trade, uzeli profit, baš kao što su ovi rezultati napravljeni. I to je zapravo objašnjenje cijelog koncepta, iako je ovo bilo malo ušire, ko šta vam sve treba. Znači, treba vam mjenjačica, novac na njoj i da odaberete futures trgovanje i samim tim ste spremni da iskoristite ovaj poslovni koncept i da zarađujete na ovom financijskom tržištu, odnosno tržištu kriptovaluta, gdje svakodnevno milioni se okreću baš na trgovanju. Sad, da li ćete vi ovo iskoristiti, da li vas ovo zanima ili ne, to je isključivo do vas. Svakako, ovaj poslovni koncept nosi rizik da izgubite novac, naravno, ako trade krene ka dole kontra smjeru, ali zato se i ovaj poslovni koncept, odnosno trgovanje, uči neprestano. U svakom slučaju, to bi bilo to za ovaj video, gdje sam ukratko, mislim uširoko, dao ideje, informacije kako ovo može funkcionisati i kako se zaista može zaraditi. Ali u svakom slučaju možete mi se javiti u poruci, gdje ću vam poslati dalje kako možete više naučiti ovome ili kako u sklopu naše grupe da naučite cijeli ovaj poslovni koncept i da sve preko svog telefona možete da radite. U svakom slučaju, za sva pitanja nedoumice stojim na raspolaganju, a mi se svakako vidimo u novim klipu.